Poštovani gledatelji, dobar dan. U novoj 18. sezoni emisije Nedjeljom u 2, 703. emisija po redu. Gost, zagrebački gradonačelnik Milan Bandić. Razgovaramo naravno o aktualnim zagrebačkim temama, o tome kako se troši gradski proračun, o tome kako izgleda koalicija sa Zlatkom Hasanbegovićem, o tome koji su kapitalni gradski projekti i drugim temama. Gospodine Bandiću, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, još bolje vas našao i lijepi pozdrav gledateljima Hrvatske televizije. Pitanje za početak, kako ste, zdravlje, imali ste ove godine jednu operaciju, kako jeste sanirali te zdravstvene probleme, jel trčite još uvijek svako jutro? Neko to dobije trčeći, a neko dobije kuhajući grah. Da. Ja sam kuhajući grah i dijeleći građanima. Bilo i prošlo, zaboravio sam na to, hvala Bogu, sve u redu. Još se trči na onoj atletskoj stazi ili ste odustali? Brzo šećem. A, brzo šetnje. Godine čine svoje. Nemojte zavljati, odustali ste od trke. Pa ima ljudi koji u 90. trče maraton. Tako ne, da... ne. Mislim da treba na vrijeme prepoznati neke stvari i onda se ponašati u skladu sa tim. A vaša poznata maksima je idemo delati. Idemo delati danas u emisiji. Mijenjam tu maksimu, da. Trebamo delati. Trebamo delati. Ja ću se zadržati na idemo delati. Idemo delati na način da se prisjetimo kako je to izgledalo u emisiji Nedjeljom u 2, a prije 4 godine, kada ste se kandidirali za zagrebačkog gradonačelnika i kada ste najavljivali projekte koje ćete izrealizirati u gradu Zagrebu. Što su, da tako kažem, neki temeljni prioriteti u razvoju grada Zagreba? Na što ćete staviti naglasak? Što su kapitalni razvojni projekti u gradu Zagrebu? Rješenje je definitivno automatskim prometom, uvođenje automatskog upravljanja prometom u gradu Zagrebu, razrješenje guži i prometnih problema s kojima se nalazimo. Zagreb postaje, odnosno već je istinska evropska metropola. Od 1.7. to je formalno je postao. Drugo, na polju kulture trebamo napraviti na zemljištu kojega smo otkupili, također, eto, nismo ga prenijeli holdingu, pa hvala Bogu, nema problema s tim, je Brezija preko puta između sveučilišne knjižnice i gradske uprave, ona ledina, preko puta fontana, državnu operu. Trebalo bi na prostoru Paromlina napraviti gradsku knjižnicu. To su prioriteti kad je u pitanju kultura. Denivelirati rotor na Remetincu, Jadranska avenija. Zatim, napraviti za 4 godine 20 staračkih domova i rekonstruirati, napraviti novih 20 škola. Napraviti kongresni centar, dvije su lokacije. Jedna je iza hotela Vestina, druga je na istočnoj strani Zagrebačkog velesajma. Dva bazena, jedan u Španskom i jedan u Dubravi. Bazena koje nemaju dijelovi grada. S kolikim postotkom realizacije ovih projekata biste bili zadovoljni? 80%. Sve osim tramvajske pruge od kanalskog puta, od Žitnjaka do zračne luke. To su sve projekti, pa to je sve ono što smo u ovim izborima za mandat 2013-2017. napisali. Evo nas ponovno u emisiji 7 obećanja iz 2013. koje ste dali. Krećemo s prvim, prometne gužve. One u Zagrebu nisu riješene. Nisu dali. Vi niste još vidjeli gužvu pravu. Treba to otići u bilo koju razvijenu evropsku metropolu. Ja sam bio u Londonu prije, sa ministrom Kujundžićem prije 3 tjedna, 4. Išli smo predstaviti naš projekt ili prijedlog da agencija za lijekove, Evropska agencija za lijekove dođe u Zagreb. Znate koliko smo išli od zračne luke, 37 km je do grada, 3 sata. Prema tome... Mogli ste uzeti vlak, vlakom se brzo dolazi. Ne, vozili smo se mi sa... Ne idemo vlakom, pa službena delegacija je došla, bila poslanik čeka. Ali oni imaju javni prevoz. Da. Fenomenalan. Ali, dakle, iz Hitrova do centra grada ste za pola sata. Upravstar nismo, ne. Nismo mogli ići sa koferima u potodnik ili kako se kaže u metro. Znači, to nije izgovor u gradu Zagrebu da ne napravimo tu stvar. Međutim, mi u gradu Zagrebu u špicama i kad napravimo ovo automatsko upravljanje prometom koje se projektira, čija je težina između 300 i 400 miliona kuna, opet ćemo imati gužve u špicama. Dobro, ali ja vas samo podsjećam, vi ste rekli da ćete to riješiti, a nije to riješeno, pogotovo ove godine u zapadnom dijelu grada. Kaos. Pa nije, mi smo radili preko ljeta, puno smo radili, ljudi su došli sa godišnjeg odmora, nema neke velike gužve. Kad kiša padne i kad ljudi naprave udes, onda se napravi neka prometna gužva. Vjerujte mi da ima.
Vjerujte mi da ima, idem na posao svaki dan, tom relacijom gužva je dobro, veća nego prijašnjih godina. Ali nikakva, sjećate se kako bi bilo da nema Jankomirskog mosta kojeg smo napravili, kako bi bilo da nema treće trake na Zagrebačkoj aveniji i na Ljubljanskoj. Radili smo neke stvari. Da nismo napravili taj most, imali bi kolaps. Dobro, ja ću... Da nismo napravili Domovinski most. Pa idemo po redu. Brezje se projektira. Samo da zaključimo prometne gužve. Ja vas nisam tjerao da to obećavate. To je veliko obećanje, ali prometne gužve niste riješili. Hoćete li to, ne znam. Hajmo na ovo drugo. Dijelom smo riješili. Brezje se projektira. Sveučilišna knjižnica. Zadržimo se na Brezju. Rekli ste da ćete to napraviti u 4 godine. Jesam, to nije napravljeno. Ali dobro, napravili smo neke druge stvari. Ne može se prioriteti nekad jeste li to izvršili? Jedni i drugi. Nismo izvršili do kraja. Ali izvršit ćemo. Sveučilišna knjižnica na Paralelnu se projektira i rješavaju se imovinsko-pravni odnosi pri kraju. Su. Jeste li to napravili? Ne, nismo napravili. Napravit ćemo, hvala Bogu, ne. Pa ja nisam napravio ono što sam obećao. Ovo je samo jedan dio segmenta toga. Pa ne bi ja dobio 6. mandat, pa van. Kamena izgledam da sam bedast. Dajte li olako obećanja? Ovdje ste rekli napravit ćemo. Pa olako obećanja da oni koji ne dobio mandat. Ja da dajem olako obećanja, nikad ne bi dobio mandat. Znam, ovdje ste i dali. Šta vi mislite koji od nas dvojice ljepši? Ajmo. Vi se volite na Clarka Gable pozivati ili Alena Delona, pustimo njemu ljepotu. Mi smo isto lijepi. Pustimo mi smo isto lijepi. Ali ne možemo sve dobiti na ljepotu i na pamet. Mm-hmm. Ja nisam ni bedast, ni glup. A nisam ni najpametniji, zašto niste, ni najljepši. Zašto niste izvršili ova tri obećanja? Pa nismo. Što vam je stajalo na putu? Ne, ima još što nismo izvršili. Ajmo se zadržati na ova tri, idemo dalje, 7 ih ovdje. Nisam, pa da sam savršen, ja bio zagrebački gradonačelnik. Ali rekli ste da 2013. 2017. Ja nisam pustio još dalje, rekli ste pa me onda prozivajte za 4 godine. Pa ćemo završiti do 2021. Pa ćemo napraviti. Napravili smo neke stvari koje nismo rekli da ćemo napraviti do 2017. Pa smo i napravili. Normalno. Ne možete vati iz konteksta. Ima neki 10-15 stvari koje smo napravili. Ma nije izvađeno iz konteksta. Vas niko nije tjerao da ovo obećavate. Pa nisam ja. I rekli ste da baš volite. Kada vas nakon 4 ili 5 godina slično kao ljubljanski gradonačelnik prozovu i pitaju jeste to napravili. Ja samo konstatiram niste. Dobro, sve u redu. Možemo pustiti atmosferu, relaksirati. Hvala lijepo. Znači, ja da sam savršen, ne bi bio zagrebački gradonačelnik. Da nisam većinu realizirao ono što sam ljudima obećao, ne bi dobio 6. mandat. Nikada niko u povijesti na milijon godina živi neće dobiti 6 mandata za redom. Prema tome, nisam to dobio na lijepe oči i samo na pamet. Ajmo na točno određene teme. Denivelacija rotora u Remetincu. Nije napravljena. Projektira se za mjesec dana će početi radovi. Trebalo nam je 3 godine priprema. Nažalost, pa niste to napravili, obećali ste. Pa jesam, da, ali ćemo napraviti. Za 2 godine će biti složeno. Prema tome, to je najveći projekt koji teži 250 milijuna kuna. Izlicitirana je posao, dobila je tvrtka koji idući tjedan će biti potpisan sporazum. Radimo nadvožnjak nad vijaduktu kod Kozari Boka za Radničku. Prugu projektiramo za zračnu luku. To stvari koje nisam obećao, koje radimo. Obećali ste 20, kako vi kažete, staračkih, odnosno umirovljeničkih domova, da ćemo izgraditi. Da. I 20 škola izgradili ćemo obnoviti 10 domova, izgradili smo 10 domova i 10 škola izgradit ćemo. Niste izgradili 10 škola? Jesmo, i kako niste, ne? Ja ću vam nabrojati, ako hoćete koje škole ste izgradili, izgradili ste 3 škole od 0 do 100. Ja govorim, ovih 7 koje spominjate, 6 ste dogradili. Rekonstrukcije, adaptacije, budite samo strpljivi. Pa valjda ja znam što sam radio. Vi čitate to iz novina, ste pročitali. To mi je vaš ured ostavio. Ne, ja sam vam prohodao to. Znači, preko 50% rekonstrukcije ili adaptacije škole se računa kao da je nova. A rekonstruirani, adaptirani i novi škola smo izradili 10, tako i domova. Obećali ste 20? Pa jesam, da. Ali izradio sam 10. Neki su obećali 20, pa nisu realizirali ni ništa. Ja ću vas podsjetiti na ono što mi je dostavljeno iz vašeg ureda. A u vašem uredu kažu dakle, da se ne radi o 10 škola. Da. Kaže se, izgradili ste osnovnu školu Alojzija Stepinca, da, izgradili ste osnovnu školu Kajzerica, izgradili ste osnovnu školu Iver. Da. 3, više ništa. Da, da. Ja vam mogu sada nabrojati još 10 koje smo adaptirali i generalno rekonstruirali. Dobro. Ali ja se pozivam na vaše riječi. Izgradit ćemo. Da. A što je sa ostalim obećanjima izgradnje kongresnog centra? Plus toga imamo mi još, ne samo ovaj mandat, imamo mi još jedan mandat. Ne, ovdje govorite do 2017. Evo, došlo je 2017. Vi ste mi gost. Sve što ste načitali, izvršćemo i ovom i onom drugom mandatu, 7. Dobro, hoćete li u buduće olako tako davati obećanja? Pa onoliko koliko treba da dobijem mandat. Odličan odgovor. Odličan odgovor. To ste rekli, ali to ste na neki način poručili da ja malo ismišljeno govorim neistinu, ali ne, da bi dobio mandat. Ne, to ste vi rekli, oprostite. Ja da govorim neistinu, ne bi dobio 6. mandat. Neistina je da ćete izgraditi 20 umirovljeničkih domova i 20 škola. Sad ispada da ja tjeram mak na konac. Gospodine Stanković, riječ ja ne dijela. 365 dana, 16 sati dnevno,
365 dana, 17,5 godina, 6 mandata. To su činjenice. Možete vi čitati što god vam padne na pamet, ali ja vam govorim realne činjenice. Izgradnja kongresnog centra. Kongresnog centra, dvije lokacije. Jedna kod Velesajma, druga iza hotela Vesti. Još nije odlučeno na koje će biti ploki. Ploku smo jednu i drugu rezervirali. Ko skoči u tom projektu? Oni? Ko koči u tom projektu? Ko je kriv da to nije napravljeno u 4 godine, ako niste vi? Nije još javnost se složila na kojem dijelu bi to radili. Jedni zagovaraju samo smireno. Jedni zagovaraju pored hotela Vestin, urbano i jezgir grada. A drugi zagovaraju, ja zagovaram, na istočnoj strani Velesajma, između Inine Karingtonke i hipodroma. Mislim, na onoj ploki od 8 hektara. I sedmo obećanje, a kažete ovako, izgradnja dva bazena, jedan u Dubravi i jedan u Španskom. Da. Nije napravljen ni bazen u Dubravi, ni bazen u Španskom. Izradili smo u Sesvetama. Da, ali Sesvete nisu Dubrava, to znate i sami. Da, na Klaki vam je ostao bazen koji ste uvećali. Se bazen, na Klaki se uređuje, sada centar se počeo uređivati, u prvoj fazi, u drugoj je bazen. I ostane na jedina rupa Špansko. To ćemo riješiti. A napravili smo bazen Iveru, u Jelkovcu, napravili smo Iveru u Sesvetskom Kraljevcu, drugi u Jelkovcu, to je sve Sesvete, i na Sveticama. Tri bazena, ne dva. Što vas priječi da niste u Dubravi u Španskom? Pa eto, zato što smo ovdje napravili tri. Dobro, da rezimiramo. Sedam obećanja, nijedno obećanje izvršili niste. Hoćete li u buduće tako olako davati obećanja? Evo to sad ponovno pitam. Ja ću davati obećanja i realizirati obećanja kao što sam i do sad to napravio. Ja ću obećati... Kad bi to bilo sve ovo što ste vi nabrojali od obećanja, onda bi svatko mogao biti zagrebački gradonačelnik. Pa čekaj, to ste vi rekli prije... Ne, ali kažem, kad bi to bili samo prioriteti ovoga grada. Dobro, to su kao... Puno toga ima, gospodine Stanković. To ste vi spominjali kao kapitalni projekt? Jesam, da. A ono što je kapitalni projekt za ovu emisiju, to je, ja ću se sad malo našaliti, to je ono što je moja kolegica Maja Sever nova u emisiji napravila. To je prilog od 4 minute. Imat ćete ga priliku nakon toga prokomentirati. Idemo pogledati prilog, pa se onda vraćamo u studiju. Google-ova tražilica na upit prosvjed protiv Bandića izbaci 62.200 rezultata. Osim vjerojatno najduže liste prosvjeda tijekom mandata u rubriku Naj, zagrebački najdugovječniji gradonačelnik može upisati najviše afera s najviše suradnika pod optužnicom. 2/3 bivšeg poglavarstva na raznim su optuženi za štetu gradu koja je, ako se zbroji, minimalno 250 milijuna kuna. To je kao da Andrej Plenković ima optuženo 15 ministara. Najuspješniji je kada treba osigurati većinu ili, kako kaže Tomislav Tomašević, pecati. Bandić je svih ovih godina zapošljavao političare iz svih stranaka u gradskoj upravi i gradskim poduzećima, pa bi mu digli ruke kad bi trebalo ili prešli u njegov klub, poput evo donedavnog SDP-ovog zastupnika u skupštini Radenka Tomića. Tomašević tvrdi da si je Bandić mir u skupštini osigurao dogovorom s HDZ-om koji je izglasao zakon koji štiti gradonačelnike od novih izbora. Bandićeve ruke u Saboru trenutno osiguravaju vrlo tanku većinu HDZ-u i sada mu vraćaju uslugu izmjenama zakona o lokalnoj samoupravi. Milan Bandić jedan je od političara kojeg su najmanje oštetili sudski procesi. Zasad. Milan Bandić uglavnom odbija sve argumente USKOK-a i njegov glavni protuargument je to je politički progon. Gonite me zbog toga što sam nekom platio prijevoz u neki drugi grad ili putne troškove. Međutim, to nije tako. Osim toga što ga se tereti za puno ozbiljnije njega direktno zamjene zemljišta i utaju poreza i kako je radio u svojoj kampanji, treba podsjetiti da je USKOK uz potvrdu Županijskog i Vrhovnog suda, dakle, ne možemo pričati o političkom progonu, blokirao još dva stana, veća od 95 kvadrata, bratov stan od 177 kvadrata i još jedan stan od 75 kvadrata za koje smatra su od Milana Bandića, iako on tvrdi da nisu njegovi, međutim sve žalbe su mu odbijene. I rubriku Naj završimo tvrdnjom da je Zagreb jedan od europskih gradova koji povlači najmanje sredstava iz fondova.
Zagreb ne povlači sredstva Europske unije zato što je upravljanje tim sredstvima strogo propisano i zato što ne treba. Neke stvari u životu radite zato što možete. Kao što je naš premijer nedavno rekao, mogu sve što hoću. E, naš gradonačelnik u životu, u stvarnom životu, upravljanju gradom, koristi to i on to pokazuje. Mogu sve što hoću. Ali jedno ne može, odlučivati o imenu najljepšeg zagrebačkog trga. Iako se možda činilo da će ostati zapamćen po onoj dobar je on čovjek i ako si je nešto i uzeo i nama je dao, pojavio se Zlatko Hasanbegović i 20 godina Bandićeve karijere okrenuo naopačke. Te mu poručio kako građani ne smiju biti taoci njegovog privatnog odnosa prema Josipu Brozu kao stanovitoj očinskoj figuri. I može Milan Bandić danas obećati da će, ako treba, svaki sekretar SKOJ-a dobiti svoj trg. Ali na putu je da nakon svega što je 20 godina radio i izgradio po Zagrebu, ostane zapamćen kao gradonačelnik koji je ukinuo naziv Trga maršala Tita. Gospodine Bandiću, kad smo kod trga maršala Tita, pitanje je zašto ste odustali od referenduma? Dakle, u šestom mjesecu ste najavljivali... Mogu vam samo komentirati jednu rečenicu. Možete. Po meni liči na predzvornu kampanju. Ovo je sve društvo iz predzborne kampanje. Moji protukandidati i vaša novinarka koji je stožer u jedne od protukandidata. Prema tome, ovo je objektivno do kocena. Ovakvi je priloga. Samo još jednu rečenicu. Pustite da odgovorim. Ovakvi priloga što više. Činjenice. Dakle, referendum. Zašto nije održan referendum o izmjeni, promjeni naziva Trga maršala Tita? To ste najavljivali. Da. Prvo, prije svega da nešto kažemo o Trgu maršala Tita. Tito je, idemo meritum stvari, pustimo to. Reću, ali ja i za referendum. Nemojmo mi pustiti, ali, ja vas pitam za referendum. Da, samo da, pa ne znate valjda dajte vi što ću, uvod, dajte, dajte samo da kažem, ne dopustite. Tito je od 41. do 45. bio vođa antifašističkog pokreta u Republici Hrvatskoj. I priveo Hrvatsku na stranu pobjednika antifašističke koalicije. Od 45. do 48. je bio na čelu iste te partije pokreta koja je učinila ogromne zločine. Neka povijest je ovo vijeće za osvječavanje povješću s koje je član i moja savjetnica Nataša Jovičić i predsjednik Akademije Kusić o tome nešto kažu. Idemo na referendum. Mm-hmm. Zašto se nije održao referendum? 21.6. kažete, ako hoćete da vas citiram. Ali to trebaju znati ovi koji rade prilog, ovo što sam rekao. Drugo, ne trebate citirati, znam ja što sam rekao. Dobro, onda neću. Dajte. Pitanje tajminga u politici je ključno pitanje. Ja imam 61 godinu, nešto znam u politici. Nešto sam u životu napravio. Najdemokratskije bi bilo da se dogodio referendum. Kad se vidio da referendum niko neće, onda sam predložio da se to zove Trg Republike Hrvatske. I to ima legitimno pravo na trgu u kojem su sve nacionalne institucije. I nema tog pojedinca. Pa makar to bio si Broz Tito, kojemu su za vrijeme života 46. godine nadijeli trg imenom. Nema demokratskog vođe na svijetu kojem živom se imenuju ulice ili trgovi. Mislim da sam odgovorio na to. Ima. Nema, recite mi vi jednog. Ma evo, Lech Walesa ima aerodrom u Gdansku, tako da... Ne. Mislim, ja govorim o demokratskim državnicima, demokratskim vođama. Pa dobro, nema. Lech Walesa nemojmo. Se smatra mislim da sam borcem za demokraciju. Hoćete da ponovim. Tito je najodgovorniji za ono što je zaslušan, rekao sam 41. 45. ali nijedan zločin se... Vratimo se na referendum, vi kažete da ste odustali... Da odgovori. Vi kažete, ba, rekli ste o Titu što mislite. Dobro, ne, ali nemojte... Ali ajmo na forum. A zašto vama, kad ja hoću reći ono što vama, s vašem svjetonazoru, ne paše... Ma nema veze sa svjetonazorom, nego ne odgovarate na pitanje, referendum. Pa kako nema, to je problem ove zemlje, da drugi svjetski rat završimo. O društvo ja vas ne pitam ništa o drugom svjetskom ratu, nego o referendumu. Pa i Tito je drugi svjetski rat, kako nije? Ali, pa referendum je povezan. Ali imate povjesničara Hasanbegovića, on nek vam objasni što je bilo. Vi recite zašto niste referendum napravili, kad ste obećali. Ja imam povjesničara, ja sam nešto pročitao knjiga i znam. Niko u ovoj zemlji nikada neće reći istinu. Da je Tito zaslužan što ono što je zaslužan. A da je zaslužan za zločine, najzaslužniji za zločine od 45. do 48. Zašto niste održali referendum? Molim. Referendum zašto zato što mi je Trg Republike Hrvatske primjeren i time sam riješio posao. Dobro, a kažete ovako, rekao sam da ću poslije izbora na prvu sjednicu Skupštine uputiti prijedlog o referendumu. Da. Ja moram biti dosljedan, kaže Milan Bandić, jer građani me ocjenjuju na izborima. Zašto niste onda to napravili? Kažete da morate biti dosljedan. Kada sam vidio da nemam većine da to napravim,
onda sam predložio Trg Republike Hrvatske. Je li to oportunizam? Je li vas stisnuo Zlatan Hasanbegović? Ne, ne, nije mene niko stisko. Mene niko ne može stisnuti osim moje majke i dragog Boga. Ni vi. I nema toga ko mene može stisnuti. Jedino što vam mogu reći, kad sam vidio da to ne prolazi, onda sam predložio jedno suvislo rješenje. Trg Republike Hrvatske je bitniji i od maršala Tita. Ali nije bitniji od koalicije, očigledno. Ne. Koalicija je danas jedna, sutra je druga. Dobro, što kažete na tvrdnje Zlatka Hasanbegovića koji kaže da je vama Tito očinska figura i da je to normalno? Jeste vi stasali u Savezu komunista? To ćete njega pitati. Jeste mu rekli nešto na tu temu? Ma ne komentiram ja. Pa neće raditi besplatnu promidžbu gospodinu Hasanbegoviću. Recite mi mene, kad vi ovako piceton vadite što sam ja rekao, da li sam ja ikad ovih 17,5 godina ikad me nešto rekao? Šta jeste rekli? Da li sam ikad od nekome nešto rekao? O nekome da ste nešto rekao? Da, nekome rekao što nije u redu. Nikada. I neće to nikada biti. Ja vas zašto pitam za postupke. Ja bih radio im besplatnu kampanju. Zašto ne radi besplatnu kampanju? Može li se dogoditi da se ponovno vrati ime Trg maršala Tita? Tako naime tvrdi bivši predsjednik Josipović. On kaže kad tad će lijeva većina biti u Zagrebačkoj gradskoj skupštini. To pitanje će biti na dnevnom redu i mi ćemo ga vratiti. Predsjednik Josipović je rekao svoje za zadnjim izborima. Ja poštujem predsjednika Josipovića, njegov stav. Ja sam napravio ono što mislim da je najbolje, da je Trg Republike Hrvatske prioritet odnosno na sve pojedince, pa na maršala bio heroj ili zločinac. I heroj i zločinac. I napravio sam taj posao i mirno spavao što se toga tiče. Za mene je drugi svjetski rat davno završio. Da li će se vratiti ponovo trg? Mislim da neće, jer niko se neće osuditi da mijenja Trg Republike Hrvatske. No, ja rekao da je za vas drugi svjetski rat završio i ovdje želite pričati o drugom svjetskom ratu, a i na to ste stavili na sjednicu prve gradske skupštine. Koje sam u ljetnom, pa, točku dnevnog reda o promjeni imena. Pa promjeni imena Trg Republike Hrvatske. Recite vi meni, je li vama drži Tito ili Republika Hrvatska? To je potpuno nevažno za ovu emisiju. To je jako važno. To je potpuno nevažno za ovu emisiju. Za svakog građana ove zemlje. Ja mislim, recimo, ako me već pitate, ja mislim da bi bilo najbolje da i trgovi imena nose ulice kao recimo u Blatu, na Korčuli. Da. Broj da postoji. I tu onda nikakvih prijepora ne bi bilo. Tako su vam i javljeni u New Yorku. Ali to u Hrvatskoj ne, taj film neće bude. Tito ili Hrvatska, to je pitanje za dijete u osnovnoj školi. Pa pravo se, to je relevantno pitanje. Republika Hrvatska je važnija od bilo kojeg pojedinca, ako se on zvao Tito. Ili Stanković. E isto. Ko hoće neko. E isto je, pa da. Što god hoće o tome. Ja volim citirati Teslu. Meni je Tesla uzor kada je Hrvatska u pitanju. Dobro, samo što za vas ne vrijedi ono srpski rod. Nema veze, ali to vrijedi za mnoge mudre. Što kažete na prijedlog Zlatka Hasanbegovića da se mijenjaju i neke druge ulice i neki drugovi trgovi, pa tako se spominje i ulica Masarika. Recimo da bi Masarik izgubio ulicu u Zagrebu. Mislite li vi da je to potrebno? Hvala vam na pitanju. Mislim, ako gospodin Hasanbegović bude puno se bavio povješću, onda će mu priuštiti da se bavi samom povješću. Znači li to da ćete možda u nekoj doglednoj budućnosti razmisliti o toj koaliciji? Ja sam rekao, danas je koalicija jedna, sutra i druga. Ali svoj svjetonazor neću mijenjati. Rekli ste da ćete staviti bistu, vratiti bistu Ivi Loli Ribaru. Pa se spominje i priča o povratku bista, ako se ne varam, 7 sekretara Skoja. Koliko tu ima istine? Dobro, sir. Hvala vam, je ponovo na pitanju. Neću ništa novo reći povijesno. Najveći heroji, ili skoro svi heroji, ili veliki heroji, najveći heroji, su pod zemljom. Uz dužno štovanje prema živim herojima. Tako i u Drugom svjetskom ratu. I nema razloga ni jednog da se svi 7 sekretara Skoja ne vrati u parkove i ulice gdje su bili. Pa Ivo Lola Ribar, jedni kažu da su ga ubili Njemci, a drugi četnici. Nije bitno koga je ubio. To su istinski heroji. I to spada onaj period, svjetli period hrvatskog antifašizma sa Titom na čelu. Ne od 45. do 48. nego od 41. do 45. I dok sam ja gradonačelnik, to ću sve učiniti. I ne samo to. U Jasenovcu, još dok je bila Nataša Jovičić, prije 6, Nataša Jovičić, koja je moja by the way sada savjetnica, sam uredio oko memorialnog centra sve i vratili. Znate kako je to bilo zapušteno? Nisam mogli tamo doći. I fontanu smo čak obnovili tamo. I cvjetnjak. I 83.000 cvjetova svake godine mi posadimo. Znate zašto 83.000? Znam zašto. E pa znate, da ne licitiram, jedan čovjek je ubijen zločina, ne 83.000. I tamo leže i moji prezemenjaci.
Mene nije mačka okotila, dopustite. Tamo smo obnovili i romsko stratište na Uštici, mm-hmm. zajedno sa zastupnikom Veljkom Kartazijom na njegovu inicijativu, Grad Zagreb i Ministarstvo kulture. A veseli me što sam dobio i suglasnost 5 dana prije smrti supruge pokojnog Bogdana Bogdanovića, autora spomenika Cvijet, mm-hmm. da pozdravlja ono sve što činim na tom planu i da daje suglasnost da se taj Cvijet obnovi i tim pismom ću ići prema premijeru i vladi da to napravimo. To je antifašizam na dijelu, a drugo je retorika. Što kažete na tvrdnju vašeg koalicijskog partnera u Gradskoj skupštini Tomislava Jonjića da vam ovo sa 7 sekretara Skoja i Ivom Lolom Ribarom neće proći? Pa dobro, to on kad bude gradonačelnik, onda on vjerovatno to misli da bi on to radio, uh-huh. ali treba ga izabrati. Uh-huh. Jer mali problem, treba ga izabrati. Znači, to po vama prolazi u kojem roku? Pa mislim da čim poberemo sve te glave, ruke što su otrgane ili ćemo i napraviti repliku. Uh-huh. Ali Ivu Lolu smo našli i dobili smo od autora spomenika suglasnost. On će ići prvi u parku na Grada Majnca i Selske ceste na malom parkiću. Tamo je postoji jedna mala fontanica. Tamo je opet fontana, gdje god dođete po gradu, mala fontanica. Nije fontana, nego fontanica. I tamo postoji bista. Kako ste zadovoljni suradnjom sa Zlatkom Hasanbegovićem? Evo sad pričamo o temama koje... Pa ja sam bio prije 3-4 dana sa Bruno Nesek. Imali smo jedan ugodan razgovor. I ja bih to ocijenio za sada zadovoljavajući. Govorim sa gospođom Bruno Nesek, koja u ime 4 ljudi koji su u Skupštini predstavlja svoju stranku. Što ako se u gradu Zagrebu kao i u Jasenovcu, a sada i u Novskoj, pojavi zahtjev za spomen pločom nekom HOS-ovcu na kojoj bi pisalo Za dom spremni? Je li to moguće u Zagrebu? Pa mi imamo spomenik u Kustošiji. Ne znam jeste bili. Gdje ispraćamo bicikliste. Svake već 18. godinu ispraćam i u Vukovar. Oni voze bicikl do Vukovara. Tamo nema Za dom spremni. Je li moguće da se nešto tako pojavi, ali vidi se da je sad sezona? Gradonačelnik predlaže povjerenstvo Gradskoj skupštini za tu vrst natpisa, ploča i spomenika. A ja uvijek vodim račun o tome koga predlažem i ja mogu jutro umrijeti, ali ne mogu tvrditi 101%. Ali mogu reći dok sam u ovoj razini svijesti i ravnoteži da se to u Zagrebu neće dogoditi. Što kažete na neodlučnost državnog vrha oko te teme? Dakle, negdje može, negdje ne može. Sad kad bi ja htio se izgovoriti, onda bi rekao da ja nemam dovoljno informacija i argumenata, da to ne prolazi. Ja? Dobro, da. Da, ja mogu samo govoriti o Zagrebu. Ja odgovaram sa Zagreb. Ja kad bi bio gradonačelnik Hrvatske, onda bi to na to pitanje mogu decideranije odgovoriti. Ali dok sam u Zagrebu, ja odgovaram za administrativnu granicu Zagreba. Ja taj koridor štitim. Dobro, štitite taj koridor. U tom koridoru iz gradskog proračuna, točnije, prošle godine je odvojeno 12,5 milijuna kuna za učeničke uniforme. Zanimljiva je stvar da učeničke uniforme nisu obavezne. Dakle, izdvojili ste 12,5 milijuna kuna za nešto što djeca ne moraju nositi. Kakvog to ima smisla? Pa ima smisla. Ljudi su htjeli, nabavit ćemo ako drugi budu htjeli isto će. A nije to bacanje novaca? Nije bacanje novaca. Zašto? Pa evo, zbog toga jer to nije obavezno. Dakle, ja ću vas podsjetiti na ono što piše u pravilniku. Kaže, nošenje školskih odora nije obavezno niti u jednoj školi koja se odazvala inicijativi da se one nabave njihovim učenicima. Ok, pravu ste. Nije 12,5 milijuna kuna malo. Pravu ste, nije malo 12,5 kuna. Pa nemojte vi mene podcjenjivati. Pa znate šta, treba štediti. Židovi su nas učili, treba štediti dok ima, a nekad nema. Što ne štedite na ovom? Pa i mi smo radili anketu sa ljudima. Oni koji su htjeli smo nabaviti uniforme. Pa porez je prirez plaćuje građane ovoga grada. Njihova volja da žele djeca nositi uniforme. A moja je obaveza da izvršim volju tih roditelja. Ništa drugo. Pa mi nismo nabavljali uniforme onima koji ne žele. Sve okej. Okay. Ali kako to smisla ima kad to djeca ne nose? Pa ima, kako nema smisla kad ljudi žele. Ma ne žele, ni svi. Ja sam evo baš razgovarao jednim kolegom. 70% djece u njegovoj školi, odnosno roditelja, tvrde da neće, a dobili su uniforme. Budimo precizni, nije dobio niko ko nije, molim vas lijepo. Dobili su samo oni koji su ankete se izrazili da... Pa znam, imate neke kriterije, mislim, da je obavezno onda u redu. Pa nima, nije. Ali čemu? Obaveza je, mi neko to žele. Moja ideja bila da se nabave uniforme, moja ideja. I oni išli smo anketirati ljude, oni koji su htjeli, pola njih želi uniforme, pola ne želi. Ali to nije obavezno, to djeca ne nose najčešće. Pa nose. Čemu to? Pa nose.
Kako niste ne bi pravu, niste pravu. Nose, kako ne nose? Jeste vi gledali, jeste vi radili inventuru? Gledao sam i to djeca ne nose. Djeca ne vole nositi kute, nisam ni ja kad sam bio, ne znam jeste vi imali kute. Kako ne, ja sam bio zaljubljen. Ja nisam. Ali sad ne moraju nositi, ne nose. Ja inače nisam volio uniformu, vojnu i tako dalje, previše, ali sam dječju uniformu nosio. Ja sam kod dijete zaigram bio leprša i znam šta djeca vole. Ja sam još uvijek, ja i ponekad i sada budem dijete. Znaš koliko je, znate koliko je čovjek... Kako se to, u čemu se to ogleda? Ogleda se da budete normalni, da budete malo djetinjasti, da se zaigrate, da budete lepršavi, da budete čovjek. Kad ste djetinjasti? Ja sam ponekad dijete. A to je uspjeh. I sad se ja dijete, dok s vama razgovaram pomalo. Dobro, vidim. Šta da, ja sad kažem da budem zločest, pa ja kažem da su vam odgovori djetinjasti na ovo pitanje. Nisu odgovori. Puno je to novca. Ne, roditelje, volju roditelja je trebalo poštivati. Ja ću to poštivati dok god budem zagrebački gradonačelnik. Oni koji budu željeli kute, imaće kute. Oni koji ne budu, neću mi nametati svoje mišljenje. Točka. Što se tiče milijuna kuna koje ide iz gradskog proračuna, 9 milijuna kuna ide za postavljanje zastava, odnosno za nabavku zastava Republike Hrvatske, Europske unije, ako se ne varam, a 4 milijuna kuna još ide dodatno za dizanje i ispuštanje tih zastava. Ide 30 milijuna kuna, da vam bude precizan, za 4 godine okvirni sporazum. Dobro, ja sam za jednu godinu govorio. Ja govorim za 4 godine. 30 milijuna kuna, to vaši kolege novinari to zaborave napomenuti, ali evo ja sad napominjem. I to je okvirni sporazum, vidjet ćemo koliko će se potrošiti za zastave. Znate koliko ćemo, dok onda ćemo stavljati zastave i raspisivati natječaj za te zastave? Dok se ne stvori svijest kod ljudi da stave bandijeru na svoj balkon i da stave bandijeru na svoju zgradu, da budemo malo i demokratski Amerikanci koji volimo i poštujemo svoju zastavu i svoju domovinu. Znate kako u Americi? U Americi je dozvoljeno na kupaće gaćice stavljati ove zastave. Je, da, ali ja sam u Americi... Trebali taj primjer? Pitali ste me, trčim. Prije 8 godina kada sam bio u LA-u, zvao sam u Sheratonu, blizu Beverly Hillsa. I bio je praznik američki. Bila je konferencija gradonačelnika gradova jugozapadne Amerike. I bio sam gost. Trčao sam ujutru, bila je zima noće. Bila je kad sam vraćao se 5 km tam, pet, sim. Dakle, se vraća, vidim na svakoj kući po jedna ili dvije zastave. Pitam ja što je veli blagdan je. I Afroameri i Ameri svi imaju zastavu. Cijene svoju zemlju. Zastave mogu smetati samo oni koji ne podnose zastavu, ali to nije moj problem. Ja sam to apsolvirao. Ne mislite li da bi bilo logično da si i ljudi sami kupe zastavu koji imaju tu potrebu? Je, ali očito ljudi ne mogu kupiti. Neću reći da ne žele, imaju druge prioritete, a grad Zagreb je odlučio da to napravi. Plus toga, mi imamo 30% više turista ove godine za 9 mjeseci nego prošle godine, pa rede da i okitimo i uresimo grad, kao što imamo na ulazu naše fontane, tako imamo i zastave. To je sastavni dio evropske moderne metropole. Koga zanima, nek pogleda, ja sad ne bih pričao o fontanama, pričali smo to u emisiji prije 2 godine kada ste bili gosti, o troškovima, kako to izgleda. Ono što sam vas zaboravio pitati, spomenuli ste 7 sekretara Skoja ovdje. Znate li vi ime jednog, dvojice, trojice? Ovdje ste govorili sa velikim pijatetom prema njima. Znate kako ja, sad se ja na satu povijest, znate da sam imao 5 iz povijesti. Koliko ste imali iz povijesti? 5 sam imao. Peticu, da. Znate kako ja zovem moga Pavla Kalinića, neću se on uvrijeti, Bajo Marganović. To je jedan? Da, dobro. Znate li još kojeg? Evo, ja sam jutro, odnosno jučer, išao kod frizerke moje u Budakovu. Znate ko je tamo? Ajde, kada se malo igramo kviza, kad me pitate. Evo, vas pitam za 7 sekretara Skoja. Josip Debeljak je tamo, živ. Biste li znali 7 nabrojati? Znate gdje su bila dvojica u Kraljevcu, kako se zvali? Znam ja sve. Dobro, onda dobro. Sve ja znam jer postavljam vam pitanje. Onda vas neću više educirati. Ne morate me educirati. Dobro, kažem. Ja sam vas prije upitao, znate li ime kojeg neću vas tražiti svih 7. Šta ću kad sve, kad vi znate? To bi išlo na ruku Hasanbegoviću, koji bi onda nakon toga opet mogu stvrditi da vam je Tito očinski lik, ako baš znate sve sekretare Skoja. Da. A vi se nećete o tome očiniti. Tu je i Pero Popović Aga i tu su svi, malo dalje. I Šnajderi, svi. Što se tiče drugih tema. I Janko Mišić. Tako je, Zlatko Šnajder. Da, pa rekao sam Šnajder, Pero Popović Aga. Vidite da su imali peticu. Mio Reški. Da, Mio Reški. Vidite da su imali... Ja bi se izvrsno nadopunjavali. Evo vidite, petica čista. Hoćemo sada na jednu temu gdje ćemo vidjeti ko će dobiti koju ocjenu. A to je vaš porezni dug. Da. Izgleda da vam je ove godine porezna uprava utvrdila porezni dug u visini 18 milijuna kuna. Da. Je li to točno? Ne bi ja o tome. Zašto? Pa zato što ne bi o tome, jer govoriti o tome je deplasirano.
Znači, o povijesti može, ali o novcima ne. Deplasirano je to. Samo mi objasnite zašto je deplasirano. Pa zato što je to 2009. bila kampanja predsjednička, da nikad nijedan kandidat za predsjednika nikad nije imao drugi dohodak sa naslova sredstava koji su prispjeli u kampanji. Kad budem pisao političke memoare, bit će to jedna značajna crtica o tome. Za sada samo toliko. Dobro, ja ću vas podsjetiti. Neko je govorio ovdje o političkoj priči strani progona, mislim da je vaš jedan kolega. Kad budem pisao političke memoare, ali za sada, s obzirom da su postupci u tijeku, pa ne mogu o tome govoriti, bit će vremena da me nešto kaže. Ja vas mogu podsjetiti, moje kao novinar, da postavljam pitanje. A može, ali moje da odgovorimo. Vi, tako je, vidite kako ćete zagledatelje... I dokle ja mogu ići. Znate, naravno. Hvala Bogu. Za gledatelje koji ne znaju, pravomoćnim rješenjem Ministarstva financija samostalnog sektora za drugostupanjski upravni postupak utvrđeno je da ste dužni na ime poreza na dohodak i uplate za mirovinsko negdje oko 18 milijuna kuna. Tako oni kažu. Da. I sad da objasnimo zašto. Kaže, nakon završetka predizborne kampanje za predsjednika, koja je bila 2009. I dalje ste nastavljali primati novac na žiro račun koji je otvoren u svrhu predsjedničkih izbora. Tako ste 2010. primili 5,4 milijuna kuna, 2011. 14 i 2012. 5,2 milijuna kuna, negdje oko 25 milijuna kuna. Imate li kakav komentar na to u Ministarstvu financija? Kažu da niste smjeli primati. Odgovorio sam vam. Dobro. Ja mislim da sam vam odgovorio. Niste odgovorili, jer ste rekli da ne želite odgovoriti. Mogu vam reći, to je smiješno. Je li smiješno to što je Ministarstvo financija... Znate, gdje su ti novci? Novce gradonačelnik nikad nije vidio, to je protočni bojler. Uplaćeno za kampanju, isplaćeno za troškove kampanje. Nikakav drugi dohodak. Ali to znaju djeca u prvom razredu ekonomske škole. Je li smiješno što je Ministarstvo financija, odnosno porezni nadzor, utvrdio kako ste primali uplate od anonimnih ljudi? Da. I to na način da oni u jednom mjesecu uplate više novca nego ga zarade u godinu dana. Da, a s druge strane, dakle to je jedan podatak, a s druge strane kaže se da su to većinom ljudi koji su zaposleni u gradskim i državnim institucijama. Nije, ovo drugo nije točno, a prvo je još manje. Pitajte ljude te koji su uplaćivali. A gradonačelnik nije dobio kune. To je bitno u cijeloj priči. Gradonačelnik nije dobio. To su pare za kampanju koje su uplaćene i isplaćene. Točka. I znate koliko je tada zakon imao članova o kampanji 2009. Pet članaka. Kako znate da nije točno, a oni tvrde da je točno da su vam uplaćivali ljudi čiji godišnji prihod je puno manji od uplata koje su vam stavili? Rekao sam vam sve što sam imao o tome dalje. Jeste vi to provjeravali? O tome dalje, da. Normalno sam provjerio. Smijete li vi to? Pa vam da znam, ali ne mogu o tome dalje govoriti. Molim vas samo da vam kažem jedno. A zašto ne možete govoriti? Pa zato što je to porezna tajna. U smislu da je postupak u tijeku. Ima tužbu upravna sud, upravni sud će o tome donijeti svoj pravorijek. Ali porezna uprava je to zaključila. Ne postoji više postupak. Znate ko je bio na vlasti? Ne postoji postupak. Ko je bio na vlasti? 27. siječnja ove godine znam ko je bio na vlasti. Ali znate ko je napisao to rješenje. Ali molim vas, nemojte me tjerati da nešto govorim što ne smijem. Pa vi govorite što smijete. Ja ću vas pitati, a vi... Kada budem pisao političke, mogu vam odgovoriti sada najdirektnije, kada budem pisao političke memoare, bit će značajna to začkoljica u mojim memoarima. Ja još imam dva pitanja na tu temu, a vi vidite kako. Porezno tijelo je izvršilo provjeru pojedinih uplatitelja pravnih osoba. Dakle, sad ne govorimo o fizičkim osobama. I utvrdilo je da su vam, recimo, trgovačka društva koja ostvaruju milijunske gubitke donirale vašoj kampanji više desetaka tisuća kuna. Niko. Gdje je tu logika? Niko nije uplatio. Oni tvrde da jesu. Pa jesu, ali nitko, nemojte, molim vas, nemojte se služiti dezinformacije. Nisu dezinformacije, ovo je jedino rješenje koje imamo iz porezne uprave. Nijedno trgovačko društvo nije uplatilo ni kune. Hoćete odmah napraviti Fimo i Mediju, ma molim vas. A to hoće porezna uprava, ako hoće. Dobro. Ja neću ništa. Upravni sud će reći pravo rijek na to. Posljednja stvar i najnelogičnija je sljedeća. Naime, na vaš žiro račun je 2011. u roku 7 radnih dana, dakle 3 godine nakon izbora, pretežno anonimni građani ulaze u poslovnicu FINE ili ulaze u poslovnicu neke banke i uplaćuju na račun vaše predsjedničke kampanje 13,5 milijuna kuna. Da. Anonimni građani 2011. ulaze u FINU i banku i više stotina tisuća kuna vam uplaćuju. Odakle to čitate? Odakle? Rješenje porezne uprave. Ja vam ga ovdje mogu i dati ako ga nemate. Ne trebaju meni ta porezna rješenja. Ja vam opet govorim da na moj račun kampanje, račun za kampanju je otvorio gradonačelnik Bandić kao nevešti kandidat za predsjednika. Ljudi koji su se kladili na predsjednika Bandića su uplaćivali novce. I ti novci su potrošeni u kampanji. Točka.
I sve je riješeno, što se mene tiče. Ja te love nisam vidio, a kamali drugi dohodak ostvario. Znate vi na, mislim na što da, vi plaćate? Mislim da porezna uprava ne tvrdi da ste da. Vi te novce da. Vidjeli, ali na račun vaše predsjedničke kampanje to sjelo. Isto da. Kao što je gospodin Josipović dobio novce i kao i svi drugi. Niko poreza nema. Nije, a dobro, niko... nije li vama čudno? Da. A ako nije vama, nekom drugom bi trebalo da, biti da u 7 dana anonimni građani ulaze u banke i 13,5 milijuna kuna vam uplaćuju. Anonimni građani. To je strahovito čudno. To je čudno. Pa pitajte, molim vas, pa neka pitajte građane zašto uplaćuju. Pa nisu meni uplatili novce. Platili su za kampanju. Nisu meni, pa nisam ja dobio te novce. Pa zašto, ja, zašto bi ja plaćao porez za nešto što nisam vidio ni dobio? Pa vi vam plaćate porez na svoje dohodak, kojega primate. A oni meni kažu da je to drugi dohodak. A ne bi ulazio meritum stvari, upravni sud će o tome riješiti, moji odvjetnici o tome vode računa. Neka riješe, nego samo na ove nelogičnosti pozivam. Jer... I hvala Bogu. To se nikome u ovoj državi ne događa, da mu neko uplati 14 milijuna kuna u roku 7 dana, da se ne zna zašto, kako. Ne događa se u ovoj državi da se neko kandidira, da se drzno kandidira sam protiv svih, dobija 40% 800 tisuća glasova. A ljudi se kladili. Ja mogu zabraniti ljudima da uplate da se klade na gradonačelnika Bandića, tada kandidata za predsjednika. Čekajte, to se o okladama radi, o čemu? Ma ne, govorim da se kladili. Htjeli su pomoć kampanju. Za predsjednika Bandića. Čekajte se, 14 milijuna kuna, anonimni građani. Meni je bilo jasno da su vam firme uplaćivali. Pa ko ima toliko novaca da daje za predsjedničku kampanju, a da su mu prihodi godišnji manji od onoga što vam je uplatio? Molim vas, da skratim priču. Ako ste vi mene pozvali da to elaborirate, ne možemo to elaborirati, o tome će pravorijek dati upravni sud. Bez obzira kako vi čitavali poreznu upravu. Dobro, doživite ovo kao mali trening za upravni sud. Nije, ba mene to ne zamara, moram reći. Nemojte zezati, 18 milijuna kuna. Pa zato što je to smiješno. Ozbiljna optužba. Pa zato što je smiješno. A, dobro, smiješno pa ili smiješno. Ne. Ovdje smo iznijeli neke podatke, pa neko prosuđuju. Ima ona kadija te tuži, kadija te sudi. A što ste htjeli reći s tim kadijom? Kakva politika? Koja politika vam je smiješna? Biće vremena za političke mare. Kadija te tuži, ali neće biti kadija te sudi. I to me veseli. Znači, Zoran Milanović bi bio taj. To ste vi rekli. Ja ne znam na kog drugog. To ste vi rekli. Dobro, dobro. Da. Ništa, znači na upravnom sudu će se rješavati te stvari. Absolutno. Znate što vas mogu zamoliti? Recite. Hoćemo vi i ja sad, s obzirom da je vama na vaš žiro račun, dobro. Vaše predsjedničke kampanje su uplaćivane takve enormna sredstva, hoćemo li pozvati te anonimne građane da, ako su tako revni bili i uplatili vam 13,5 milijuna kuna u tjedan dana, pa nek uplate 13,5 milijuna kuna Crvenom križu. Ili... Pa pozovite i vi. Zašto evo ja ih pozivam. Pa pozovite. Vi pozovite. Ili vama. Hoćete ih vi pozvati? Vi znate kako se skupljaju ili novci. Vama. Ne meni. Ne, ja nisam skupljen. Nek uplate Crvenom križu što se mene tiče. Neka vama. Pa kandidirajte se vi, možda vama uplate. Moj je predlog da se kandidirate. Ne bih se ja kandidirao. A dobro, onda nećete dobiti. Ne bih se ja kandidirao. Možete li pozvati ljude da uplaćuju Crvenom križu 13,5 milijuna kuna kao vama? Ne, da pozove na vas, neće vam uplatiti. Nek se na vaše ime i prezime pozovu. Ne, meni su uplatili. Vama vjeruju građani. Ne meni, nego za kampanju. A nek ponove tako za neko dobro djelo. Ako se budem kandidirao ponovo, možda će uplatiti. Nikad se ne zna. Predsjednički izbori će za 2 godine. Imate li ambicije? Gdje ćete? Na vrijeme. Ovisi li to o zdravlju, o okolnostima? O... Na vrijeme ćete. Što su Na vrijeme ćete znati. Na vrijeme ćemo znati. Na vrijeme. Tajming je ključno pitanje u politici. Što je tajming da je prije dva mjeseca, ako se ne varam, ministar zdravstva ovdje izašao s idejom da se na području bolnice, nedovršene bolnice Blato, ipak gradi sveučilišna bolnica. Pa su neki rekli da, međutim, ne može se tamo graditi ako na to grad ne pristane. On je spomenuo, ministar zdravstva, da će to koštati negdje oko 500 milijuna kuna, da je on taj prijedlog izložio i premijeru i vama. To vi sad recite ili je ili nije, i da bi se to trebalo graditi u sljedećih 10 godina. Što mislite o projektu sveučilišne bolnice u Blatu? Je li to moguće izrealizirati za te novce u tom periodu? Ja sam razbiljan čovjek da bi na pamet pričao. 82. do 88. je tamo uloženo 314 milijuna maraka. Radi se o zemljištu. Drago mi je da smo prešli na temu. Znam ja da vam je drago, ali dobro. Drago nam je da smo prešli na temu. Na temama koje mi ne možemo danas odgovoriti, gubimo vrijeme. Ali dobro, i to je sastavni dio života i politike. Tamo je 550 tisuća kvadrata, preko 500 000 m2 zemlje u vlasništvu grada Zagreba. Građani su grada Zagreba tamo uložili 314 milijuna maraka tada. Što se tiče dječje bolnice, to može biti zajednički projekt vlade i grada Zagreba. Niti može te dječje bolnice biti bez vlade, niti bez grada Zagreba. Prema tome, već smo imali 2 razgovora na tu temu, ministar Kujundžić i ja. I kada budemo bliže
konkretno ideje, onda ćemo javnost izvijestiti. Molio bih ministra Kujundžića i sve da dok tada, dok ne postignemo minimum konsenzusa, da o tome ne idemo vani, jer složit ćete se da ovih 10-15 kampanja u gradu i državi su se svi slikali na nasipu, tamo je govorili kako će završiti sveučilišnu bolnicu. Po meni, tamo treba napraviti. Nisu. Ma, dakle vam to? Pa niko ni to, to nije niko govorio. Ma uvijek, kako ne? Ne. Uvijek su govorili kako će završiti sveučilišnu bolnicu. Ja se to ne sjećam, ja radim ovu emisiju, on je prvi koji je to rekao. Molim vas. Ne, on je govorio o dječjoj bolnici, a ne su učilišnoj bolnici. On je govorio o dječjoj. Ne. Rekao je dječja bolnica 130 milijuna eura u roku 3 godine, sveučilišna u roku 10 godina 500. Ne znam što je rekao. Ja govorim, ali ja ne bih se čogao to. Ja vam govorim, mi smo razgovarali o dječjoj bolnici. Pod uvjetom da se 60 milijuna eura evropskih sredstava ne realizira na Rašćini. Ako se to ne realizira, da to prebacim, ako je to moguće, samo ja sumnjam da je to moguće, jer je gore napravljen skoro do faze gotovosti, da se raspiše natječaj, tender i natječaj, ako se to ne može, da ta prva faza bude dječja bolnica. Pa meni ta dječja bolnica može koštati nekakvih 70 milijuna eura. 70-80 milijuna eura, da se napravi svjetski, zagrebački, hrvatski centar izvrsnosti dječje bolnice u tom dijelu. Tamo imamo, planiramo terme. Mi smo sa upregovorima... Šta je terme? Mogu biti terme i sveučilišne? Sve može biti, sve može biti. I druga, treća faza bi bila to što je govorio ministar, a to je dugi štap, da se presele kapaciteti bolnica iz centra, ovi naši, i da se napravi tamo, zatvori ta priča. Ja bih molio da, evo, samo plediram da ova faza o kojoj sam ja razgovarao sa ministrom, je na kraćem štapu, a to je ta dječja bolnica. Ukoliko se ova sredstva mogu prebaciti, možemo krenuti vrlo skoro. I nema bolje pozicije tamo. Ono što sam mogao da sada napravi zadnje godine dana, da ono očisti, ako ste prolazili, vidjeli ste kako je to očišćeno sada, da se to vidi. Statički izračuni sada su naručeni, da se ponovo napravi. Sam prije 8 godina radio, tražio od IGH da mi naruči statičke izračune, jer tamo ima ogromnih prostora, pa da vidimo je li statika objekata zadovoljava, je li možemo rekonstrukcijom tih objekata ili izgradnjom novog realizirati ova dva projekta. Ono što vas nisam pitao kada smo pričali o zagrebačkim školama, oni 20 koje ste rekli da ćete izgraditi, ali konkretno jedno pitanje stiglo od gledatelja, dvoje se javilo, iz Središća. I oni kažu zašto gradnja osnovne škole Središće nije počela istodobno kad i gradnja američke škole, budući su obje, uz još i treći objekt, a to je vrtić, predviđene projektom obrazovno-odgojnog kompleksa Središće. Dakle, ljudi iz Središća pitaju kada će im djeca dobiti osnovnu školu, kako bi se moglo izrealizirati i ono obećanje o jednosmjenskoj nastavi i sl. Da. Eto. Pa upravo je, vjerovatno sa Središća do ovog građana. Središće. Da, mi smo prije mjesec dana, ja i veleposlanica Sjedinjenih Američkih Država, odnosno ona i ja, smo udarili kamen temeljac na bivšem bejzbol igralištu koje se seli na Jarun. Udarili kamen temeljac za američku školu. Vrtić i škola naša će početi u svibnju iduće godine se graditi 2-3 mjeseca prije nego ova škola bude gotova. Prema tome već smo sve isplanirali, iskomunicirali. Južno na potezu Njemačke republike od tog bejzbol igrališta američke škole na prostoru 30.000 kvadratnih metara će biti projekt dječjeg vrtića škole koji će započeti 3 mjeseca prije nego ova škola bude gotova. To će u biti činiti jedan mali kampus. A to će ići iz sredstava gradskog proračuna ili kako? Koje je naša škola. Pa hvala Bogu, iz našeg proračuna je. Koliki će biti proračun? Pretpostavljam da radite projekcije za sljedeću godinu. Koliki će biti proračun za sljedeću godinu? On je negdje oko milijardu kuna. 7,5 milijardi kuna, oko milijardu eura. Uvijek je. Isti kao i... Isti prošle godine može biti 3% manji ili veći, ali u tim relacijama. Što kažete na činjenicu da će izgleda vlada uputiti u zakonski prijedlog izmjene i dopune zakona o lokalnoj upravi i samoupravi kojom bi se među ostalim i vama kao gradonačelniku omogućilo, ako vam ne usvoje taj proračun na gradskoj skupštini, da i dalje ostanete gradonačelnik. Podupirate li to ili ne? Pa to ime pameti. Da gradonačelnici, načelnici, župani i predsjednik države se biraju neposredno. A predstavnička tijela posredno. I logično je da se to i zakonom terminira i da se to definira zakonom i da se odvoji način izbora tijela.
predstavničkog i neposredno izabranog čelnika jedinice lokalne samouprave. To je trebalo već davno napraviti. Mislim, nije to pitanje moje mišljenje, što je se ja slažem ili ne. To je trebalo već davno napraviti pod uperen želju, odnosno i koliko ja znam i mišljenje premijera Plenkovića, da se to učini i napravi. Mislim, to ime pamet. Vama faktički onda neće trebati Zlatko Hasanbegović za izglasavanje proračuna? Može se dogoditi ako taj zakon stupi na snagu? Pa nisam ja, nije problem gradonačelnika Skupština. Gradonačelnik je izabran, ja sam izabran od građana. Skupština je izabrana od građana i stranke. A koaliciju imate? Koaliciju imamo, ali ono što Skupština treba odraditi će odraditi. Ako ne odradi, onda su do sada bili paralelni izbori, ako se ne usvoji proračun. A od 11. mjeseca, kako se najavljuje, trebali onda izbori biti za samo za Skupštinu. S tim da je, koliko se ja razgovarao sa ministrom Lovrom Kuščevićem, rade ziherunge da ne bi neki čelnik jedinica lokalne samouprave napravio glupost. Ima neke ziherunge treba ugraditi, jer ne može se faraone nove s time napraviti. Ili načelnike, ili gradonačelnike, ili župane. Neki će reći da vi faraonski vladate u gradu Zagrebu. Pa dobro, to treba pitati građane. To je stvar ukusa. Ono što treba pitati vas, hoće li u gradu Zagrebu poskupjeti voda, odnosno vodoopskrba i odvodnje? Kalkulira se s time da bi moglo doći do povećanja? Neće poskupiti. Ja sam mislio da ćemo se dotakti državnih tema, ali što ne možemo pobjeći od Zagreba. Ne, pa vi ste rekli da ne možete o državnim temama ništa. Kako ne, pa... Malo prije ste mi rekli da ne možete se očitovati kad sam vas pitao za dom spremni na razini države. Rekli ste ja o tome ne bi, ja bi samo o Zagrebu. Koje? Pa to, ja ste zaboravili. Pa ja se očitovao za to, po tome, što je moja politika. Ne, kad sam vas pitao da ste državni, da ste premijer, onda ste rekli ne bih, mogu samo pričati o Zagrebu. Ja sam za svoje domo spremi rekao svoje u Jasenovcu i na Uštici i u Jasenovcu i ponovo o Cvijetu i o Skoju i o sekretara Skoja i Ivilo Ribaru, neka drugi naprave ne samo retorički, nego na dijelu za hrvatski antifašizam, ono što ja radim i činim 17,5 godina. Jer vi znate da smo je Zagreba napravili, nismo o tome popričali, to je budućnost grada i ove zemlje. Ali očito ne možemo, jer je prezir, da ne kažem još nešto drugo, bitnije od sadržaja. Molim vas. Jer vi znate da smo je Zagreba napravili najmultikulturalniju, trezan sam, sad ću reći, najmultietičniju ili najmultikonfesionalniju evropsku metropolu, gdje se sigurnost ne piše samo krupnim slovima, nego da mogu doći učiti čelnici najveći evropski metropola, učiti kako se živi zajedno i kako se živi ta multikulturalna. U čemu se to praktično ogleda? Pa vidi se u svemu. Jer vi znate da u gradskoj skupštini u mom klubu sjede predstavnici svih nacionalnih zajednica i manjina. Jer vi znate da je to moja praksa, da je to moj život. A to bi trebalo biti normalno. I to je, ne. Zašto se s time hvalite? Ne. Nije, u Hrvatskoj to, nažalost, u većini slučajeva nije normalno. Je li normalno u Saboru, kažete, evo sad kad već potežete to pitanje, je li normalno u Saboru da Milorad Pupovac uvjetuje suradnju eventualno premijeru Plenkoviću oko tih svjetonazorskih pitanja? U Saboru, u klubu Stranke rada i solidarnice su trenutno 4 manjinska zastupnika. Mislite li vi, evo vi imate manjinske zastupnike, mislite li vi da je ova inicijativa Željke Markić, sad kad kažete da želite pričati o državnim temama, za time da se zastupnici nacionalnih manjina biraju na stranačkim listama, a ne posebno, dobra inicijativa? Bitnije od toga je tko je čelnik respektabilne stranke koja predlaže liste. Vraćamo se ko Željke Markić. Hvala što ste me pitali. Vi znate da se ja dobio kaznu prijavu zbog toga što sam dao štandove Željke Markić da demokratizira Hrvatsku. Pravomoćna optužnica. Ne. Molim vas, ja sam ponosan na tu optužnicu. Kako možete biti ponosni na ovu? Sad ću vam reći. Zato što je to pokušaj demokratiziranja Hrvatske. Znate kad će Hrvatskoj krenuti bolje? To su teme prave za ovu zemlju. Dvije stvari kad se napravi. Kad se promijene dva zakona. Izborni zakon o 50% preferencijalnom glasanju zastupnika i drugo kad se promijene radno zakonodavstvo, nagradite oni koji rade, a sankcionirate oni koji ne rade. Upamtite, danas je 24. rujan, što je Milan Bandić rekao nedeljom u dva. To vam ne vidi sa radnim zakonodavstvom. Citirajte. Neki kažu da je s jedne strane radno zakonodavstvo preliberalno, dakle da radniku omogućuje da radi, odnosno da bude u nedogledu određenoj firmi, makar krade i radi slične nepodobne. A drugi kažu ne, nije baš tako. Djelatnike u državnoj upravi, svojim državnim upravama, ustanovama, institucijama, vi ne možete honorirati ili sankcionirati. Ako radi, ne možete ga honorirati. Ako ne radi, ne možete ga sankcionirati. To je problem ove zemlje. Radio, ne radio, da će dobiti
istu plaću. Vi kod privatnika, kad sklapate ugovor o radu, imate fiksni i varijabilni dio. Ukoliko ste realizirali varijabilni, dobit ćete, ako ne dobit ćete startnu osnovu ili fiksni dio. Bez izmjene ta dva zakona, vlast koja to napravi će biti zapisana zlatnim slovima u povijest ove Hrvatske. Ali to treba imati odvažnosti, smijenosti, mudrosti, razboritosti i odlučnosti. Nijedna vlada to u ovih 27 godina nije napravila. Uvjeravam vas, onaj koji bi to napravio dobio bi izbore, samo treba pokazati kuraž i smjelost. Bez toga nema Hrvatskoj naprijed. Znate vi kako se slažu liste za izbore, kako čelnici slažu? To vi znate, ajde dajte vi meni odgovorite na jedno drugo pitanje, a to su sredstva iz europskih fondova što se tiče grada Zagreba. U posljednje 4 godine grad Zagreb je prema izvješćima iz vaše uprave privukao negdje oko 300 milijuna kuna. Dobro. Mnogi će reći puno premalo u situaciji ako računamo da se u zadnje 4 godine gradski proračun da je bio negdje 28 do 30 milijardi kuna. Vi ste u te 4 godine privukli 300 milijuna kuna da. Za projekte. Pa evo za ovu godinu ćemo sa sadašnjom vladom 300 milijuna kuna u godinu dana realizirati. Pitajte me zašto nismo. Zašto niste? Pa zato što nismo imali nikog kontakta sa vladom. Jer vi znate da ja sa bivšim premijerom prije ove dvojice premijera, aktualnog premijera gospodina Plenkovića, prije toga onog na kratki potez gospodina Oreškovića, sa premijerom bivše koalicije, nisam nikad se sastao. 4 godine. Pisao sam, molio, kumio. Nikada nismo imali jedan sastanak. Zamislite gradonačelnika Berlina. To je zbog toga? Gradonačelnika Berlina i kancelarku. Da se nikada nisu sastali u 4 godine. Pa to graniči sa fantazijom. Ali to i takvi fantazija ima, znanstveni fantastika ima i u Hrvatskoj. Pa znam, ali ako se dobro sjećam, vas je u toj vladi Zorana Milanovića, koju želite spomenuti, vas je najteže, da tako kažem, optuživao tadašnji ministar financija, Slavko Linić, koji je s vama danas u dobrim odnosima. Pa nije, Slavko Linić je shvatio, pa je otišao na vrijeme. Malo kasno. Ja sam šao 2009. Da, znam, ali sjećate se sami da su teške bitke bile. Meni je žao, jer vi znate da se ja tu stranku sa pokojnim Račanom stvarao 17 godina. Ja sam osjetljiv na to. Hvala mi što ste mi dali pitanje. Meni je žao što se danas događa u mojoj bivšoj stranci. Što mislite, kako će to završiti? Ja sam gradonačelnik bio 5 puta sa SDP-om. Jedno neovisno i 6. put sa strankom Novom. Jer vi znate kad Messi igra nogomet. Lijeva, desna, unutarnji rist, vanjski rist, kako god hoćete dobijete izbore. Žao mi je što se događa to u SDP-u. Nisam sretan zbog toga. Znači, kako će završiti to u SDP-u? Evo, dajte recite ovako, kako ocjenjujete Davor Bernardića kao lidera? Čovjek Davor, koji nema mrlje. Davor Bernardić je predsjednik foruma mladi kojeg sam inaugurirao. I mislim da je ne rektorovu nagradu, nego je dobio za fiziku, je dobio neku nagradu kao najmlađi i najbolji student na ETF-u. Čovjek koji je zasjeo u fotelju prve oporbene stranke, do tada vladajuće, koji se okružuje ljudima kojima se okružio, i ja mu želim puno uspjeha u toj cijeloj priči. Ja imam... Je li on za vas premlak? To mu prigovaraju i mediji, a i mnogi u njegovoj stranci. Davor Bernardić je jedan dobar čovjek. Dobar čovjek. Je li dobar lider? Ali prije svega dobar čovjek. Dobar čovjek, mlad dobar čovjek. Ali pred kojim je politička karijera, da li će on uspjeti to iskoristiti ili ne, to pustimo vremenu, ja mu želim puno uspjeha. Žao mi je što se događa tamo i želim da što prije to prebrode i konsolidiraju. Mislim da bi korektnosti radi trebao reći u ovoj emisiji nešto što nisam rekao kada smo razgovarali o vašem poreznom dugu, da je Indeks to prvi objavio i pustio u javnost. A druga stvar, spomenuli ste Maju Sever u kontekstu, dakle moju suradnicu, spomenuli ste u kontekstu izbornih stožera. Ja za to ne znam, to je objeda. Sretao sam je na tim skupovima. Pa dobro, nije svako ko je na skupu. Ne, sa mnom nije bila. Ja se sretao sa ovima koje ste anketirali. A ona će vam reći da bira društvo. A inače, kad ste kod pitanja kod Indeksa, da, neka oni plate 3 milijuna duga poreznog najprije državi koji je oprošten od Ministarstva financija. Ja sam... Ne, kad ste spomenuo. Spomenuo sam da je korektno da kažem, jer su oni prvi krenuli s tom temom. Nije čudo da su oni to prenijeli.
A dobro, čujte. Da, ali neka plate porez najprije državi. Koji su dužni, njihovih koji nisu 3 i vaših 18. Ne, ne, moji nima, ja tu nemam ništa. Ja te pare nisam vidio, oni su, jesu. Znate dobro, koja je razlika između mene i Indeksa? Zato što su te pare dobili, a ja ih nisam vidio. To je mala razlika. Gdje su završili tih 18 miliona kuna? Molim? Gdje su završili tih, odnosno 25, koliko ste dobili? Pa će neka kampanja koja je tada bila. A kako to da vam neko 3 godine nakon kampanje uplaćuje novce? To mi je nejasno. Očito ljudi vjeruju. Vjeruju u budući. Je li to slijepa vjera? Vjerovali su u moj 5. i 6. mandat. Je li to slijepa vjera ili vjera su predali? Nije, nego su vjerovali moj 5. i 6. mandat. Ne zaboravite da tada se ja dobio još 2 mandata. Te koji vjeruju, još jednom pozivamo da uplate 14 miliona kuna Crvenom križu. Olakšat će si dušu, ili sigurno. Ili vama ako se kandidirate. Ili meni ako možda se kandidiram. Možda ako se kandidiram, ali sumnjam da će vam. Ja sumnjam da ću se kandidirati. Hvala vam lijepo. Možda manju svotu. Hvala vam lijepa na gostovanju. Hvala vam lijepo. Poštovani gledatelji, bilo je to sve za danas. Vidimo se u emisiji Nedjeljom u 2 za tjedan dana. Ugodno nedjeljno poslijepodne. Doviđenja.